Dragi moji zemljani znakovi, jarac, devica, bik, ovo će danas da bude jedno mini kolektivno čitanje samo za vas, znači za znak, podznak, mesec i za Veneru u jednom od tih zemljanih znakova. Da li je ta vaša osoba prava za vas, ok? Da li je on pravi, da li je ona prava? Ovo je za vas ako niste sigurni, ako baš nije neka znači jednostavna veza, ako znači nešto se predomišljate i slično, ok? Prvo ćemo da na brzaka malo, znači pogledamo kolektivnu energiju ovdje, da vidimo šta se dešava, šta se dešavalo, šta će da se dešava i na kraju za svaki horoskopski znak ću da opišem osobu, da izvučem jednu kartu, pa ćete vi da prepoznate da li je to vaša osoba, ako nije, tek će da vam se takva pojavi, ok? A već isto tako, znači ćete da prepoznate iz prvog dela čitanja, ok? Idemo sada odmah da se mi bacimo na posao, znači da vidimo da li je to vaša prava osoba. Jesmo mi to spremni? Devet mačeva imamo ovdje, vaga, blizanac, vodolija. Ova osoba, znači, ili vi, uvek mogu biti i ovdje uloge zamenjene. Znači, ova osoba ima trenutno problem sa spavanjem. Ovdje neko ne može da spava. Ovdje je neko u depresiji, znači, pogotovo ako ste vi prekinuli, raskinuli, pogotovo ako je ovdje česti prekid, pa pomirenje, znači, ovdje neko mnogo brine. Znači, ovdje, da li ste to sve vi, ili su to, oni to vi znate, ili čak obe strane, pogotovo ako se trenutno, znači kao da imate test trenutno za ovu vezu. Ili, vrlo moguće čak da ste raskinuli, prekinuli, pa i vi mnogo patite i ne možete da spavate i ta osoba mnogo pati. Znači ovdje neko mnogo brine, da li možete da imate srećan kraj? Ovdje se volite, ali ovdje znači postoji neki strah, ovdje postoji neka briga, imamo i đavola imamo ovdje. Ok, mi radimo ovo za zemljane znakove, znači ovo jeste karta koja predstavlja inače horoskopski znak za jarčeve. Ako imate posla sa jarcem ili ako ste jarac, znači ok, malo da ublažimo ovdje. Za ostale, ovdje postoji nešto toksično. Ovdje postoji velika prepreka. Isto tako, znači ovdje postoje da li druge energije, znači koje se mešaju ovdje, drugi ljudi, znači tako možda tajna veza ovdje za neke od vas, isto tako, ili aha, fear, imamo ovdje strah, veliki strah. Šta je ovo? Veliki strah. Da li ovdje sve pogreši neku zato što ga je strah, pa sve upropasti uvek zato što ga je strah, pa se plaši da ono, znate ono, kad te je toliko strah da ne pogrešiš i onda baš sve uradiš kontra i sve pogrešiš. Da li to vi radite, da li to oni rade? Ovdje isto tako postoji velika ljubomora, velika posesivnost, znači nesigurnost, vrlo moguće sa obe strane. Vitez štapa, đavoli vitez štapa, ovo. Ako ovo jeste danas za vas, ovo je mnogo strastvena veza. Ovdje pršti sve od strasti. Znači imamo ovdje vitez štapa i ovaj đavo zajedno u kombinaciji, znači gori nebo. 10 mačeva. Šta se ovdje izdešavalo? Neka izdaja? Da li se ovdje prevara izdešavala? Isto tako. Ili neko vas je izdao, nije vas izabrao. Da li imamo tu situaciju? Definitivno. Ili veruje društvu, ne veruje vama, veruje majki, ne veruje vama, znači veruje bivšoj, sadašnjoj, šta god da jeste, znači. Ili vi koji jeste u braku, da li se ovdje neka prevara desila? Pa ste vi to saznali? Da li imamo i tu situaciju za neke od vas? Ovo je sad nešto specifično. Ako se je to desilo, vi to već znate. Niste sad od mene čuli. Ok, definitivno. Ako se je to desilo, ova osoba vrlo moguće da je izašla van, napila se ili što slično i ono društvo nagovaralo, ono pa šta si sad ti toliko zaljubljena, želi da ostavi utisak i da se ovdje nešto izdešavalo, samo da pokaže društvu da je frajer ono. Ili ako je ženska u pitanju isto, znači, a sada im je muka što su uradili, što su su vam uradili. Znači, ovo je bilo samo jednom i u pijanstvu, da znate, da impresionira, znači, društvo. Definitivno, znači, ovo je sad nešto specifično ovdje. Za ostale, ako se ovdje nije prevara desila, ovdje postoji ili tajna veza, ili treća energija, ili ljudi čak, znači, koji ovdje prave haos, definitivno. Imamo ovdje blizanački plamenčak za neke od vas. Ova osoba jeste vas povredila. Ova osoba definitivno nešto su uradili gdje su vas izdali. I ova osoba sad ne može da spava. Muka im je, pošto zna da vi to niste zaslužili. Znači, tu izdaju šta god da su uradili, ali šta god. Ili su izabrali društvo, ne vas, znači familiju, ne vas, šta god. Karijeru, ne vas, znači šta god ovdje. Ili vam nešto obećavali pa nisu ispunili, znači 6 novčića, kako da ovo popravim, ispravim. Aha, e sad tek pije. Pre je išao pa se napio sa društvom ili napila sa društvom, ono, provod, a sad tek pije, pošto im je muka šta su uradili, šta su imali ovako pa su izgubili šansu, nisu iskoristili. Definitivno imamo ovdje, znači, aha, 7 novčića, ali i dalje čekate. 7 štapa, čak ako ste ih blokirali, vi čekate njihov sljedeći potez ovdje i doći će. Mnogo se volite, ali ovdje postoji strah, ljubomora, posesivnost, znači treće energije, ljudi, vi znate ko je to. Neko ne odobrava vašu vezu, kao da neko želi da vas razdvoji, kao da neko, to im je plan, znači, a eto, 5 mačeva, sam ja rekla. A ta osoba si ona misli, pa kako ću sad da onda ispadnem papak ako odbijem tu osobu, ili čak neko iz familije, kogod, znači ovdje neko, ovdje neko planirano sve radi, samo da bi vas razdvojio, da znate. Kraljica novčića imamo ovdje, za nekad vas ova osoba je zauzeta, to čak sreće imamo ovdje i strelca, isto tako sudbina, preokret, ova osoba vas vidi kao materijala za ozbiljnu vezu za brak ako niste u braku, definitivno, čak želi dete sa vama, znači definitivno ovdje želi sve, ali ovdje ko to se meša? Neko je ovdje mnogo ljubomoran na vašu vezu, na vašu ljubav, definitivno. Za nekada vas čak blizanački plamen imamo ovdje situaciju. Ukratko čitanje, 5 mačeva. Deset novčića, da li ovdje neko pun para, vil oni, znači definitivno. Za nekada vas neko iz familije. Neko iz familije ovdje, znači, ili neki kolega s kojim rade. Pa se ljubomoran je, šta ako uđe u brak, primjer, sa njom? Pa onda neće ništa da izlazi, znači onda sam izgubio prijatelja za provod. Ili neko iz familije, majka, znači bivša, kogod, ovdje neko namjerno kvari ovu sreću, želi da pokvari, ali nije shvatio, ba da nije, ma može onda ne znam šta da uradi, ako je nešto suđeno, bit će tako i tačka, ma ne možeš ti sa svojim prljavim igrama, znači da budeš jači od sudbine, niko ne može, znači možeš ti ovo da... Uglizna sam za jezik. Evo 10 pehara. Da, nekome će da bude muka kad vi ipak uspete sa ovom osobom. Neko će da se pojede od ljubomore. Ovdje neko mnogo ljubomora na ovu ljubav, na ovu vezu. Definitivno, da znate. Kraljica mača imamo ovdje. Aha. Da li je to bivši, bivša? Ako ova osoba jeste u braku, ova osoba je u braku sa katastrofa osobom koju samo materijalno zanima, baš i briga za njih, znači nego samo korist, samo korist gleda. I što će drugi da kažu ako, znači, me ti ostaviš, ono, a ne može očima da vidi tu vašu osobu. Ovdje neki veliki manipulator. U braku u vezi su sa velikim manipulatorom, osoba bez duše, totalno prazna iznutra. 5 mačeva je kraljica mača. Znači, ni trunke emocije, osim mržnje, nema prema toj vašoj osobi. Očekujte akciju ovdje. Uskoro. Kraljica novčića. Zvezda. 8 mačeva. I 5 štapa. Da. Ovoj osobi ste san. Da znate. I vi to znate, definitivno, ali ovdje postoji. Ovdje postoji velika prepreka. Vi znate šta ili koja je ta prepreka. Ili ako su oni slobodni, i vi ste slobodni, znači kako god ovdje. Ili čak ako vi živite sa tom osobom, ili čak ako ste vi i u braku sa tom osobom. Ovde, onda neko iz familije, da li majka nije normalna, znači šta radi ovde od ljubomore, kako se petlja i meša, znači ovde. Ovde neko mnogo prljavo igra, njihovo društvo, kogod, mnogo prljavo. Znači, to ne radi iz dobre namere, nego radi zbog svog sebičluka. Znači, ovdje čak možda ima neko ozbiljnih mentalnih problema. Znači, ovo mi se ništa ne sviđa. I ova osoba vaša zna da neće biti jednostavno. Znači, da se suoči sa ovom energijom. Definitivno. 6 novčića. Vrlo moguće da traži pomoć, priča s ljudima, kako da ovo reši, kako da ovo, kako da ono. Točak sreće. Aha, mesec i točak sreće. Velike arkane. Obratite pažnju na snove. Dobivate jasne poruke uputstva kroz snove u vezi cijele ove situacije. 8 štapa. I 5 novčića. Da, da. Neko ne može više da podnese. Da, da vas nema. Vi ste otišli, povukli se u sebe ili razvali, raskinuli kako god ovde. Čao kakao karta. Mnogo se volite, ali nećete više da ovo ostanete po tim uvetima ovde. Mnogo je toksičnoga ovde, mnogo je sve toksično, znači definitivno. Čak kao karta, mnogo ste nezadovoljni, mnogo ste tužni ovde, znači 5 novčića imamo ovde. Aha, falite vi njima, oni vama mnogo, ali evo, očekujte neočekivanu komunikaciju, da znate. I poruke, sam rekla, kroz snove. Poruke kroz snove. Vi imate, kao da anđeli komuniciraju sa vama, znači točak sreće ovde pokrivamo kroz snove. Da znate, vaši vodiči da kini kroz snove, kao da vam, molim vas, obratite pažnju na snove, ok? Ako neko ne zaboravi snove, ima i takvih. Znači, onda na intuiciju, na sinhronizacije što vam se dešavaju, kada izađete iz kuće, znači, na anđelske brojeve i slično, ok? Točak sreće imamo ovde, mesec, znači, intuicija, biće. Neko će da shvati, neko će da se ubedi da nije jači od istine i da ne može da promeni sudbinu, od sudbine sam trebala da kažem, i da ne može da promeni sudbinu. Neko se ovde igra Boga, znači Bože mi oprosti, znači neko mnogo prljavo igra, neko misli da je veći od univerzuma, od svega. Mnogo odvratnu energiju, Bože mi oprosti, ali što ga radim, kad to osjećam, kogoda je to? Da li je to, vi znate ko je, ako ovo jeste danas bilo za vas, vi znate koja je ta osoba koja pravi haos ovde, koja je loš čovek, mnogo loš čovek je u pitanju, definitivno. Ajmo, i želi, znači, zbog ljubomore, pošto vidi šta se ovde dešava, da upropasti sve, definitivno. Idemo, znači, za svaki horoskopski znak ću da izvučem jednu kartu, da opišemo osobu, energiju i vi ćete da prepoznate ako ovo jeste za vas. Ovo možete da gledate za znak, podznak, mesec i za Veneru. Znači, ako ovo čitanje nije bilo za vas danas, onda pogledajte za podznak, mesec i za Veneru, ok? Isto tako, ako ovde, znači, imate posla, primjer, sa ribom i nije to ta osoba, pogledajte i ovde isto tako, znači, poruke Justaša i za podznak, mesec i za Veneru. Odmah ćete da prepoznate, ok? Ajmo sada od ovna pa do ribe po redu. Ako imate posla sa ovnom, ova osoba, znači, totalno je ono, nikad se ne izdvaja iz mase. Čak možda tip osobe ono koju nikad ne bi 2 puta pogledali na ulici. Znači, kad bi takva je osoba, ono, totalno, znači, vrlo moguće da fura sve što je u trendu, ono, nema ono sobstveni stil izgrađen. I totalno je ono, ne možeš, znači, ko što sam rekla, ne izdvaja se iz mase. Takva osoba je u pitanju. Definitivno. Vrlo moguće ako je muškarac da baš ima kratku kosu, baš kratku, ali mnogo gustu. Isto tako, pa ga možda to i nervira. Neki buntovnik isto tako je u pitanju. Tvrdoglava osoba, kolerična osoba je u pitanju. Bik, ako imate posla sa bikom, Mnogo praktična osoba je u pitanju. Ova se izdvaja iz mase, definitivno, znači totalno kontra energija ovde. Osoba koja je uvek spremna za akciju, koja je uvek, ajde da rešimo problem. Takva praktična osoba uvek, znači neće da sedi da kuka kad se pojavi problem, nego ajde da rešimo problem, ajde da rešimo situaciju, ajde da se odmah suočimo. Znači, jako joj je bitno i materijalno da je obezbeđena. Jako, jako. Ajmo dalje. Ako imate posla sa blizancem, vrlo moguće, mnogo markantna, tamnog puta, znači čak možda druge kulture, nacionalnosti, vere, mnogo tamna kosa, crna kosa i tamnog puta čak možda, znači za neka od vas da je, ili totalno, kao što sam rekla, druge vere, nacionalnosti, religije, znači sve drugo od vas, dva sveta ste ovde, totalno kontra od vas energija. Ako imate posla sa blizancem, pa eto, ovo je baš za blizance značajno da imaju takve partnere. Ajmo dalje. Ako imate posla sa rakom, crna kosa, pune usne. Ova osoba ima crnu kosu, pune usne i ova osoba, neće vam biti jednostavno sa ovom osobom. Nosi tugu, nepoverenje prema ljudima, znači, ili vam nije jednostavno, definitivno. Mnogo je bila povređena, imala je traumatično detinjstvo, znači nedobar odnos sa ocem, sa majkom, ne zna što znači odrastati u ljubavi, u zdravoj porodici, familiji, definitivno, uvek sama, ostavljena, napuštena, tako se osjeća. Neće vam, mnogo je nesigurna, neće vam biti jednostavno sa ovom osobom, ali je jako intenzivna, jako intenzivna. Ajmo, ako imate posla sa lavom, riđokosa osoba, vrlo moguće ako imate posla sa lavom ili barem, znači, smeđu kosu ima, plave oči, jako sanjiv, jako dugačke trepavice, jako, jako dugačke trepavice, znači sanjiv pogled, jako lepa osoba, privlačna, mnogo, mnogo, pa evo ako imate posla sa lavom, vrlo moguće je, znači, ako je ženska u pitanju, da voli punđu, rep, znači da podigne kosu, da znate. Ako imate posla sa devicom, ova osoba mnogo voli, mnogo je ekscentrična, mnogo voli da preteruje i nju, znači, definitivno primetiš u masi. Nešto totalno drugačije ima od drugih. Da li se mnogo jako šminka, da li, znači, da li ima i neke čudne boje kose, znači, totalno voli da privuče pažnju. Takva osoba je u pitanju. Ili nešto, čak ako to nije slučaj, znači, nešto u vezi njihovog izgleda je drugačije od drugih. Nju odmah, tu osobu odmah primetiš, ako je masa u pitanju, odmah. Ali voli, neki isto tako malo egomanijak je u pitanju, definitivno. Znači, voli pažnju, voli da bude primećena, definitivno, da bude u centru pažnje, definitivno. Ako imate posla sa vagom, voli crveni karmin. Eto, znači, eto moj mesec u vagi. Imamo ovde, znači, ako imate posla sa vagom, crveni karmin, crveni ruž, voli, znači, da se jako lepo obuče, da lepo miriše, mnogo ženstvena ili mnogo muževna energija je u pitanju ovde, da znate. Ako imate posla sa škorpijom, unhealthy habits, pa evo škorpionski, ova osoba ima neke, znači, nezdrave navike, definitivno. Vi znate šta, vi ćete tek da otkrijete. Mnogo voli da puši cigarete, znači isto tako, ili čak nešto, ili neke druge droge, mislim nije cigareta droga, mada, znači, ili previše pije, ili, znači, previše izlazi, ili nezdravo jede, postoji nešto mnogo toksično, neka navika, mnogo toksičan, čak ovisno zavisnost u kocki ili o seksu ili šta god ovde. Znači, evo škorpionski pravo. Nema tu šta. Ako imate posla sa strelacem, svetlu kožu ima, svetlu put ima ta osoba, definitivno, sanjar. Optimista, pa kako drugačije, uvek sve vidi, znači, pozitivno, uvek ono, i naivna osoba. Eto, strelski, nema tu šta, naivna osoba je u pitanju, znači, definitivno. Voli prirodu, mnogo voli prirodu i životinje, da znate, ok? Ako imate posla sa jarcem, zelene oči ima osoba, definitivno, zelene oči, znači, toliko ta intenzivna zelena boja očiju da će vam biti kao dva smaragda, ono, definitivno. Ako imate posla sa vodolijom, znači srednje dužine kose ili čak ako je muškarac u pitanju duža kosa nego ono klasičan muškarac što ima kratku, definitivno da znate, po tome ćete da prepoznate tu osobu, ok, i smeđu ili možda svetlo smeđu, ok. Ako imate posla još sa ribom, markantna osoba je u pitanju, definitivno, vrlo moguće voli tetovaže, isto tako piercinge i slično, znači pogotovo tetovaže, mnogo markantna i ostavi traga. Nju ne možda zaboraviš nikada. Imamo ovdje, znači da, ovo definitivno jeste vaša osoba. Ovo definitivno jeste vaša osoba, vaša srodna duša. Ili to ovdje, znači, ako jeste ovo prepoznali, ako ne, ako nije ovo vaša priča bila, ko što sam pričala u prvom dijelu ovog čitanja, ovakva osoba vam ulazi u vaš život, srodna duša. Definitivno vaša srodna duša ovdje, da znate. Ok, to je to što ja imam za vas, ja vam želim lijep vikend, uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite. Good Vibes, only ljubim vas.